Kako se čovječima osjetiš, vi? Ako te boli leđa, da se polako izvesi. Osjetiš išta? Pazite kako ga pomjerate. Ti imali ruka na onje. Pa vjerovatno je krvari čovjek, ima vjerovatno nešto da stavimo da zaustavljamo. Ovako, samo daj leđa, nama, ako može kako da uključuješ. Samo možda ima unutra nešto. Da, polako leđa, Je li bio kod vas? Nije, kako je to bilo? Ima ko vode malo, da donese vode. Ček malo. A kako ona je zadoplast? Kom je ona? Bio onaj žuti kombi. Bio kombi žuti. Evo ide. Evo se tebe. Ma nije, vi mu lazili. Zakačel bili, jel? A on udario u kraj moje priklice. A to je ovaj kamion. A kako, nije dobro ocijenio, jel? Pa ne znam, ne znam šta se desilo u sekundi. A šta mu je bilo s onim žutim ladoplast kombi i on je udaraj mešćin? Ne znam, nije. Ajmo, bježimo odavde. Ovo je što ga sakla, brate.